Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Ljubitelji dobre kapljice i hedonističkog življenja uskoro će doći na svoje, jer u Osijek se po deveti put vraća Vajnos. Sve posjetitelje očekuje veliki izbor vina i ukusnih delicija, te naravno dobra zabava i bogat program s mnoštvom popratnih sadržaja. A više detalja o svemu tome otkriće nam predsjednik Udruge za promicanje enogastroturizma Hrvatske Dekanter, Boris Ocić. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Bliži nam se evo Vajnos. Kakav program nas očekuje? Malo nas provedite. Pa program, ajmo reći da je onako nekakvim standardnim gabaritima ono što su ljudi navikli. Znači, osim samog kušanja vina, upoznavanja s vinarima, bit će tu dakako i programa na pozornici. Od show cookinga preko predstavljanja vinara, ali i raznih projekata koji su vezani i uz hranu, i uz vino, i uz turizam. Tako da će se, kao i uvijek, stalno nešto događati. Naravno, ono što je vrlo značajno je da smo prešli u novi prostor i da se sad treba s tim prostorom dobro upoznati unaprijed, što za nas organizatore naravno predstavlja i veliki izazov, ali budući da evo u devetom izdanju, ovo nam je već peti prostor u kojem organiziramo sajam, navikli smo već nekako na to. Koliko će značiti novi prostor za razvoj događaja, s obzirom da je riječ o modernom prostoru u kojemu će vjerojatno onda i u budućnosti se moći Vajno smjestiti? Pa, nama znači puno, budući da nudi jako puno prostora. U praksi ona veća dvorana organizirana je uglavnom za vinarije, ako će tu biti i drugih sadržaja, ali nećemo zaboraviti da je tu i onaj manji prostor kod ulaza, iako nije on baš toliko mali, gdje će isto tako biti nekakvih sadržaja od opuštajućih preko izlagačkih i tako dalje. Naravno, tu će biti i garderoba i ulaz, sve ono što već mora biti za ovako jedan veliki događaj. Kada govorimo o programu, posjetiteljima su posebno zanimljive radionice. Čak oni koji ne znaju ništa o vinima mogu doći tu po nova znanja. Naravno. Inače, puno toga o radionicama i o kompletnom programu mogu saznati na našim internetskim stranicama vajnos.biz. Mogu vidjeti trenutačnu popunjenost radionica, kažem trenutačnu popunjenost, budući da su neke već i zauzete u potpunosti. Znači, na svakoj predviđeno 20 mjesta gdje se stručno pristupa određenoj tematici. Najviše se naravno radi o vinima. Vina će na radionicama ove godine biti zaista iz svih krajeva Hrvatske. Baš što se konkretno radionica tiče, od nekih naših istaknutih proizvođača, pa susjedi iz Mađarske, susjedi iz Bosne i Hercegovine, vinari iz drugih krajeva Hrvatske, s Pelješca, sa Kvarnera i tako dalje, plus dvije radionice, dva masterklasa upoznavanja s francuskim sirevima i sa maslinovim uljima. Te dvije radionice su recimo za sad isto tako potaknule jako veliki interes ljudi. Kako izgledaju te radionice? Inače, evo, možete li nas provesti? Osim ovih koje su već popunjene, koje su još popularne kada su evo, u pitanju obično, vina? Obično su radionice za nešto malo onako bolje upoznatu publiku. Znači, ajmo reći, neke radionice, zapravo dosta radionica ove godine će se baviti vertikalama određenih vina. Dakle, vino jedne sorte ili jednoga brenda iz jednog vinograda, pa onda kroz godine kako se razvijalo. Tu su naravno i stručni predavači uz našeg moderatora, kolegu voditelja radionice Damira Zrna, koji će naravno publiku usmjeravati i onda se po redu isprobava najčešće to od najmlađeg prema najstarijem vinu. I onda se između ostaloga malo razmjenjuje impresije, čuje se kakva je koja od tih godina bila u vinogradu i slično. Veći prostor znači li veći broj izlagača onda ove godine? Apsolutno. Znači ove godine, prošlih smo godina bili na između 110 i 120 što izlagača, što brendova koji se predstavljaju. Ove godine prelazimo 130. Izlagačkih mjesta najviše, do 101 izlagačko mjesto, ali sad to je uvijek jako relativno. Neki izlagači uzmu više izlagačkih mjesta odjednom, dok s druge strane na nekim drugima se pojave udruge vinara iz raznih krajeva Hrvatske ili iz naših susjednih zemalja, pa onda tu praktički ni mi ne znamo do zadnjeg trenutka hoće li doći 5 ili 10 ili 15 koji će se predstaviti na jednom ili dva izlagačka mjesta. U svakom slučaju, 101 izlagačko mjesto je apsolutno najviše dosad, plus bit će još nekoliko dodatnih izlagačkih mjesta u manjoj dvorani gdje će recimo biti smješten i kafić za sve one koji žele malo predahnut, popit kavu, nakon toliko vina. Da. A evo recimo da između ostalog na izlagačkim mjestima, osim onoga što će se kuhati na pozornici, bit će isto tako još nekoliko mjesta gdje će se moći isprobati odlična hrana i sirova, odnosno suhomesnato, ali i kuhana. Što se tiče zapravo ovog događaja, kakav je do sada bio interes kada su posjetitelji u pitanju?
Osjećanke i osjećani jako dobro reagiraju i evo, danas sam pričao sa nekoliko novinara koji su mi prenijeli ono što nam je jedan od istarskih vinara rekao prošle godine. Kaže, ovdje ljudi znaju što traže, ovdje ljude zanima. Nije kao na nekim vinskim događajima gdje ljudi samo gurno čašu i kažu toči i onda ljudi pitaju što vi imate, što nudite, kojim redom treba probati, što je bitno znati. Tako da ljudi se dosta iznenade. Ako se vratimo malo u prošlost, nekakvih 15 godina, vinska kultura gotovo da i nije postojala u Osijeku. Danas mislim da smo svi zajedno, kada kažem svi zajedno, svi mi koji radimo razne vinske događaje, zapravo puno toga napravili na edukaciji ljudi, edukaciji posjetitelja koje zanima, koji žele unapređivati svoja znanja, koji u konačnici znaju da kad nešto malo nauče, sigurno će puno više uživati u životu. To je ono što zovemo hedonizam. Znači li to da onda imamo dovoljno obrazovanu publiku kada je u pitanju ta vinska kultura? Evo, kada pogledate unazad, recimo 10 godina. Pa, dovoljno da, ali nikada nije dovoljno i upravo zbog toga se i organiziraju razni događaji kroz cijelu godinu. Kao što rekoh, ima tu više i udruga, institucija koje su uključene u organizaciju. Vajnos je, ajmo reći, nekakav vrh i perjanice kao najveći vinski događaj ovoga tipa. Znači, u biti je to festivalski događaj, festivalsko-sajamski i ubraja se među tri najveća takva događaja u Republici Hrvatskoj. Kada već govorimo o tome, moramo spomenuti i strane izlagače. Nije samo na Hrvatima naglasak. Vinarije nam ove godine dolaze iz 6 država, a ukupno izlagači iz 7 država. Evo, recimo, ono što je zanimljivo da, osim što su ljudi navikli, da imamo goste iz susjednih nama najbližih zemalja, iz Mađarske, iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije. Recimo da ćemo ove godine imati dosta jaku postavu iz Sjeverne Makedonije, a evo, primjerice, i po prvi put nam dolazi izravno iz Španjolska, konkretno iz njihove najveće regije Rioja, jedan izlagač. Nismo se dotaknuli vremena, što će biti prvi dan, što će biti drugi? Manje više, cijeli program za publiku je isti. Ono što je jako važno u petak, osim i onog službenog dijela otvorenja kada dolaze i uzvanici, petak je nekako najviše okrenut biznis to biznis dijelu. Nama je jako bitan taj biznis dio, znači da svi oni koji dođu izlagati na Vajnosu znaju zašto su ovdje došli. Oni moraju osjetiti izravnu korist od toga, ne samo se pojaviti i istočiti svoja vina, iako naravno, kada govorimo posebice možda o ovim našim manjim proizvođačima i među ovom generalnom publikom, isto tako oni sebi izravno pronalaze krajnje potrošače, ljude koji će im doći u njihove vinarije, u njihove vinograde, isto tako nekoliko puta godišnje možda ostaviti nešto novaca. Vjerujemo da ima onih koji se uvijek vraćaju, ali ima li manjih vinara koji dolaze svake godine? Javljaju li se tako novi izlagači? U prvom redu, onima koji se vraćaju, moramo pričati o najvećim, najznačajnijim i najpoznatijim vinarijama istoka Hrvatske. Nismo sad još uvijek brojali tko je sve bio od prvog izdanja Vajnosa do danas, ali mislim da tu govorimo o barem jedno 15-20 izlagača. Kad govorimo o vinu, mislim da je vino postalo i svojevrstan brend turistički za istok Hrvatske. Postajemo prepoznatljivi po tome? Evo, što vi mislite? Polako, ali sigurno postajemo. Naravno da svi zajedno moramo još više raditi na tome. I kako bi ljudi prvenstveno iz ostatka Hrvatske više dolazili kod nas, ali isto tako i oni koji su nam najbliži, nemojmo zaboraviti, na 35 i 50 km imamo tri granice. Prema tome, svi su gosti uvijek dobrodošli. Za one koji su iz malo daljega se ipak moramo malo još potruditi. Što mislite, kako zapravo da dodatno razvijemo tu vinsku kulturu kod nas? Evo, na dobrom smo putu, ali kako napraviti da ona bude na većoj razini? Pa ja mislim da stvari sada idu nekim onako svojim tokom, sve više vinskih događanja i recimo manjih prezentacija, promocija, sljubljivanja hrane i vina. I u pravilu uvijek su ti događaji popunjeni. Oni nikad nisu za neki preveliki broj publike, pričamo o 20, 30, 40 ljudi na određenim događajima, osim naravno ovakvih velikih javnih događaja kao što je Vajnos. To se događa tijekom cijele godine, sve više novih ljudi koji dolaze po prvi put, svidim se, pa se vraćaju, dolaze otkriti nešto novo, tako da mislim da sada stvari idu već onako dobro uhodano, naravno uvijek može bolje. Spomenuli smo naravno uz vino uvijek ide hrana, rekli ste sirevi, ali što će se još moći probati od delicija? I koje uopće delicije idu uz vino osim sira, onako koji je već poznat? Pa ide puno toga. Puno toga, kao što sam rekao, imat ćemo ponovno cooking show na koji mislim da su svi posjetitelji Vajnosa u prethodnim godinama već navikli.
To je zanimljivo budući da će kuhari na pozornici prezentirati što prave, a onda ćemo mi kroz nekakve vinske razgovore malo i sugerirati kada vidimo koje su namirnice u pitanju. Nije bitna samo osnovna namirnica, bitno je sve ono što ide oko toga s kojim je to vinom najbolje sljubiti. I naravno, kao i uvijek, dati preporuku ljudima da znaju da nije sad samo progutati zalogaj pa popiti vino, nego da to dvoje treba i kombinirati polako. Znači, uzeti mali zalogaj, polako žvakati, dodati malo vina, nastaviti žvakati sve zajedno i onda vidjeti zapravo koliko se dobro slaže. Da, često ljudi ne znaju što ide crno vino, uz što ide bijelo, to onako isto bude dvojba, a ne još zapravo da znaju nešto izvan postoje toga. Postoje osnove, a onda te osnove imaju mali milijun varijacija. Što se tiče događaja, kako se on razvijao? Evo, provedite nas. Znači, od početka do sada, je li on nadmašio svoje očekivanja i ideju kako mi je započeo? Svakako je. Kao što sam rekao, ovo je već peta lokacija na kojoj se odvija. Prva je bila u Tvrđi, u Arheološkom muzeju, koji je jedan prekrasan prostor, ali već u prvoj godini se zapravo vidjelo da će on biti premali. Kada smo morali i prvi i drugi dan zatvarati vrata, jednostavno više nitko nije stao unutra. Nastavila se ta evolucija i evo, i mi smo jedva dočekali da se otvori jedan ovakav objekt kao što je gospodarski centar. Budući da mi postoje neke velike manifestacije u Hrvatskoj koje možda ne nude toliko prostora i komfora izlagačima, mi svakom izlagaču dajemo najmanje 6 četvornih metara. Znači, dostatno mjesta da oni mogu i izlagati svoja vina, komunicirati s publikom, komunicirati s poslovnim posjetiteljima i na kraju krajeva iza šanka, znači za stolom, održati pokoji poslovni razgovor. Što mislite da Vajno se razlikuje od drugih vinskih događaja? Puno ih je u zadnje vrijeme, nekako razvijaju se na svakom koraku, ali evo, Vajno, vjerujemo, ima svoje posebnosti. Pa ima svakako. Prvo i osnovno, evo sad razmišljam, manje više u našoj županiji, bližoj okolici je zapravo jedini zatvoreni događaj. Dosta njih se ipak održava na otvorenom. A ako gledamo i na razini Hrvatske, ima više događaja koji su to, kažem, festivalsko-sajamskog tipa. Međutim, ono što nas svakako razlikuje, ovaj dio koji sam već rekao, komfort koji mi nudimo našim izlagačima, dovoljno mjesta za sve koji žele doći, a isto tako i sama produkcija, odnosno kako to sve skupa izgleda kada se složi s velikim ekranima, sa šovom na pozornici i sa svim ostalim, mislim da pače, kada je ovaj vizualni dio u pitanju, da smo tu apsolutno broj jedan u Hrvatskoj. Jako je zanimljivo kako ste povezali i zabavu i uživanje u hrani, ali i taj edukativni dio koji bi možda trebao biti možda važniji na drugim događajima. Pa dobro, ne nude svi događaji isto. I upravo zato svi ne samo da postoje, nego i nisu jedan drugome konkurencija, osim što se održavaju različito vrijeme. Svaki ima neku drugačiju ciljenu publiku, svaki ima neku drugačiju koncepciju. I svaki u pravilu privlači neku novu publiku koja će onda danas sutra htjeti, nakon što su bili na Vajnu, onda će ih zanima što se događa na drugim vinskim događajima u Osijeku i okolici, a isto tako evo i oni koji dođu na te druge događaje će svakako htjeti, vjerujem, doći i na Vajnu. Što biste vi rekli, koja je vaša ciljana publika? Spomenuli ste nešto ranije, ljudi koji već nešto znaju o vinu, ali dobrodošli su naravno i oni koji tek žele otvoriti vrata vinskog svijeta. Naravno da su dobrodošli. Nama je drago što u posljednje vrijeme vidimo sve više mladih ljudi koje zanima. I kada pričamo o mladim ljudima, tu čak govorimo o nekima koji su još uvijek studenti. To sad netko bi možda rekao da i nije onaj nekakav cjenovni rang za studente. Međutim, i mladi ljudi već počinju razmišljati na taj način da evo, odvojit će nešto novaca, uživat će u dobrom i kvalitetnom vinu, hrani koja ga prati. Neće sad potrošiti puno novaca na puno alkohola ili nešto, nego će otići onako kulturno se provoditi usred tjedna za vikend ili svejedno kad se već to odvija. Vajnos je naravno za vikend, petak je subota, tako da je prilika svima da evo malo dođu. Da, pa će i završavamo prije nego što krenu izlasci 21 sat. Prije emisije spomenuli ste da dolaze organizirani busevi, recimo iz Pečuha. Da, iz Pečuka dolaze organizirani busevi već nekoliko godina. Isto tako i mi organizirano odemo članovi udruge i onda obično bude mjesto u busu pa i druge zainteresirane. Odemo u Pečuk, bili smo prije mjesec dana kod njih na adventskom salonu vina. Upoznali puno tamošnjih vinara, ali i njihovih gosti iz drugih država. Isprobali odlična vina i dobro se zabavili. Što sve ovo znači za evo, manje vinare koji tek pokreću svoj posao?
Pa svakako oni koji su tek krenuli u posao, njima je to odlična prilika za promociju, budući da osim što dolazi jako puno distributera, dolaze i ljudi iz hotelskih kuća, iz restorana, iz ostatka Hrvatske, dolaze ljudi na kraju krajeva ugostitelji iz Osijeka i okolice, tako da se i oni mogu predstaviti u najboljem svjetlu na ovakvom jednom događaju, privući pažnju na sebe, zainteresirati ljude i u nekakvom prospektu možda ostvariti nove poslovne kontakte. Oni koji su već neko vrijeme na tržištu, dapače su nam rekli proteklih godina da su već u petak odradili dovoljno posla da, što kažu, možemo se sad spakovati i otići. Dobro, nemojte, evo čekajte, ima još publika koja još, želi još probati. Još je početak godine, tako da im je to dobar vjetar u leđa za ostatak sezone. I ne samo što je početak godine, nego je, idemo to tako reći, nekakva predigra blagdanu Svetoga Vinka, budući da fešte oko Vincaške, Vincelova ili kako se već zove u raznim krajevima i Slavonije i Baranje, ali i cijele Lijepe naše, kreću već tjedan dana kasnije. Evo, možemo zaključiti da čitav događaj ima dodanu vrijednost toga. I kada je u pitanju turizam također, s obzirom da dolaze ljudi... Pa, svi podaci koje dobivamo od turističkih zajednica govore u prilog tomu, to je u pravilu sredina siječnja, vrijeme kada ljudi koji idu u nekakav turizam su obično po nekakvim toplicama, skijalištima i slično. Tako da u odnosu na nekoliko godina ranije, dok se Vajnos još uvijek održava u prosincu i prelaskom taj u siječanj, zapravo snažno raste broj gostiju, broj noćenja. Drago nam je da smo to uspjeli, malo je čak i bio rizičan potez u to vrijeme, ali se pokazalo kao pun pogodak i za nas i za širu zajednicu. I u konačnici ja mislim da ljudi dva tjedna nakon ove godine su dobro odmorili od svega onog slavlja. Ta manje vrijeme da se ponovno krene veselo da i vedno novu da se ponovno najdu malo napiju zabave. Istina. Što se tiče kvalitete naših vina, moramo se i toga dotaknuti. Slavonija i Baranja, nekako možda malo u sjeni, recimo Istre, Dalmacije. Kakva su naša vina? Pa to možda marketinški. Znači, obali, marketing je kriv za to. Po obali ipak se vidi ono što mi već odavno znamo, a to je da graševina zauzima otprilike četvrtinu površina svih vinograda u Republici Hrvatskoj, a svojom proizvodnjom da je graševina oko 50% proizvedenih vina u Hrvatskoj. I često ćete naći i neimenovana domaća vina, vina kuće i slično, upravo graševine koje dolaze iz ovih naših krajeva. To je recimo i još jedan razlog zašto često ljudi s mora znaju potegnuti doći na Vajnos. Mlade graševine su sad taman pri kraju, neke su već manje više spremne za ulazak u bocu, a upravo oni koji žive od turističke, one središnje turističke sezone u ljeto, oni sada pripremaju svoje vinske karte, tako da evo, uspjeli smo spojiti ugodno s korisnim. Po graševini smo prepoznatljivi, ali one uvijek nekako isto drugo razredno je ljudi smatraju, ali zapravo je riječ o kvalitetnom vinu. Smatraju, ali to nije tako. To nipošto nije tako. Možda nam najbolje o tomu govori kada dođu ljudi koji rade u renomiranim hotelima i restoranima izvan Hrvatske, probaju, onda se zapitaju zašto nisu čuli, onda shvate da Hrvatska ipak jako malo proizvodi, ali apsolutno nekom butiknom pristupu se može ući u jako dobre restorane i hotele na nekoj manjoj razini. Budući da, evo, kako smo pričali s nekim someljejima, primjerice iz Engleske, cijena je izvrsna, kvaliteta koja se dobija za tu cijenu je isto tako izvrsna. Onda vjerojatno mi idemo na kvalitetu, ne toliko na kvantitetu. Pa da, idemo, moramo ići na kvalitetu, nema nam druge, što god mi mislili o veličini nekih proizvođača, zapravo smo uvijek u jako velikoj zabludi. Evo, primjerice, rekao sam da dolazi jedan proizvođač iz Španjolske, konkretno iz njihove najveće regije Rioja, i kažem, pa mi smo eto obiteljska jedna vinarija, imamo oko 330 hektara. Najveći proizvođač vina u Hrvatskoj ima 650 hektara. A oni to tamo smatruju eto nekom obiteljskom vinarijom. To su doista loše brojke za uspoređivati. No... Pa nemamo, nažalost, oko 18.500 hektara je pod vinogradima u Hrvatskoj, što je u zadnjih nekoliko godina pad od 10%. Ok, kvaliteta definitivno raste, ali svakako dok svi nekako povećavaju nasade pod vinogradima kod nas se smanjuju, dobro je što se ide na višu kvalitetu, ali neki ozbiljniji izvoz jednostavno ne možemo planirati. Nekakav sporadični da i da pa će rade to kod nas najveći proizvođači u Hrvatskoj, ali bilo kakav
ulaz na neko jako veliko tržište organizirano, jednostavno možemo zaboraviti, ne možemo isporučiti te količine. Znači, ne možemo ni u budućnosti gledati na probijanje na tržište izvan lokalne razine? Možemo, ali kao što sam i rekao, to mora biti jako ciljano i na nekakve manje lokalitete, bilo da pričamo o nekom manjem hotelskom lancu, lancu restorana i slično. Evo, približili smo se kraju emisije. Možete li nam reći planovi i želje za dalje što se tiče Vajnosa? Pa dobro, sad planovi i želje su prvo da ovo realiziramo onako kako smo i zamislili. Novi je prostor, pa se ja nadam da će biti sa što manje propusta i pogrešaka, a onda do 2025. uz sve ove neke novine koje smo uveli oko procesa registracije i rezervacije radionica i sličnoga i uz dobro upoznavanje novog prostora da sljedeće godine budemo još bolji, još jači i još veći. Puno hvala na razgovoru i na gostovanju i sretno, zabavite se tamo, napijte se, najedite i uživajte. Hvala vam lijepo. A vama, poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije. Doviđenja.